Dakle, u svijetu iskustva koje imamo sa MOL-om, kako doživljavate ulazak mađarskog oligarha Jelineka u strukturu Fortenova grupe i kako uopće taj dogovor doživljavate u svijetu toga da da su ruski igrači izvrgnuti sankcijama i da oni pokušavaju maskirati svoje vlasništvo? To je moguće. Dakle, to je nešto što treba definitivno istražiti. To je pitanje koje prvenstveno je pitanje za Agenciju za zaštitu tržišta, za zaštitu tržišnog natjecanja i za vladu. Ja sam već nekoliko puta upozoravao ovdje iz Hrvatskog sabora da je nužno da država zaštiti građane. Jedna od stvari gdje su građani apsolutno nezaštićeni je te monopolističke marže koje neke kompanije u Hrvatskoj uživaju. Dakle, imate primjer dvije kompanije koje su kreatori tržišta nafte, odnosno naftnih derivata u Hrvatskoj, to su MOL s jedne strane i na MOL i s druge strane Petrol. Dakle, te dvije kompanije drže 75% naftnog tržišta, prodaje nafte u Hrvatskoj i de facto su market makeri. Oni formiraju cijenu nafte. I onda ne čudi da su marže u odnosu tipa na 2009. godinu kada je nafta bila skuplja nego danas, skočile sa 50 lipa na primjer na 1,5 kune. I jer te dvije kompanije de facto to mogu napraviti, a u isto vrijeme to bi po zakonima Europske unije, odnosno funkcioniranjem normalnom Europske unije koje je predviđeno u Article 101 i Article 102 Treaty of Functioning European Union, bilo zabranjeno. Dakle, zabranjena je koncentracija dvaju velikih subjekata, udruživanje de facto u kartel i utjecanje na tržišno natjecanje. Po tom pitanju, nažalost, ne postupa niti Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, niti Vlada Republike Hrvatske. Dakle, to je ono što se događa u pozadini. Prema tome, to je još jedan problem, kao što možete primijetiti, kojeg ova vlada jednostavno ili ne želi, ili ne može, jer nije sposobna riješiti.